Pozdrav svima, ja sam teta Lana. Današnja priča nosi naslov Ljudski bogovi. Poruka ove priče je: Bogu služimo kad pomažemo drugima. Zlatni stih nalazimo u Galačanima 6.2. Tamo piše: nosite bremena jedan drugoga, te ćete tako ispuniti zakon Kristov. Sjećaš li se još prvog dana kada si krenuo u školu? Kako si se osjećao? Bilo ti je neobično doći na nepoznato mjesto, zar ne? Što misliš, kako su se osjećali Pavao i Barnaba kad su stigli u grad u kojem nikoga nisu poznavali? Pavao i Barnaba zastali su pokraj puta. Gledali su grad pred sobom. Većina stanovnika Listre uopće ne zna za nebeskog Boga, uzdahnuo je Pavao. Ne zadugo, odvratio je Barnaba s osmijehom. I tu, pokraj puta, oba su se apostola pomolila: Gospodine, pokaži nam kako da stanovnike Listre upoznamo sa radosnom vijesti o Isusu. Zatim su nastavili put i ubrzo ušli u grad. Dva su prijatelja počela govoriti ljudima. Ubrzo se oko njih okupila mala skupina. Dok je govorio, primijetio je jednog čovjeka koji nikada nije mogao hodati. Pogledaj ga, Isuse, molio je Pavao u sebi. On vjeruje u tebe, ti ga možeš izliječiti. Onda je Pavao rekao čovjeku: uspravi se na noge. Čovjek je skočio i prohodao. Čudesno, nevjerojatno, počeo je vikati narod. Kako to može biti? Netko je u mnoštvu povikao: bogovi su sišli da nas posjete. Drugi su im se odmah pridružili. Vjerovali su da im njihovi bogovi katkada pomažu na čudesan način. Kad su vidjeli kako je uzeti ozdravio, bili su sigurni da su i Pavao i Barnaba bogovi. Ljudi su se uzbudili, vikali su: proslavimo to, trebamo ovim bogovima prinijeti žrtve i darivati ih. Pavao i Barnaba pošli su među narod. Ne, govorili su, ne razumijete. Mi smo ljudi kao i vi. Donosimo vam radosnu vijest o pravome, živome Bogu. Ali narod je odlučno namjeravao iskazati štovanje Pavlu i Barnabi. Apostoli su ga jedva uspjeli zaustaviti da im ne prinese žrtve. U to su vrijeme neki Židovi dočuli za uzbuđenje naroda. Došli su vidjeti o čemu se radi. Ti su ljudi htjeli zaustaviti Pavlov i Barnabin rad. Vidjeli su da su stanovnici uznemireni zato što su Pavao i Barnaba zaustavili pripreme za proslavu. Sad im nije bilo teško pobuniti ih protiv Božjih ljudi. Ubrzo su neki od onih koji su htjeli apostolima iskazati štovanje, te iste apostole namjeravali ubiti. Pavla su zasuli kamenjem i odvukli izvan grada misleći da je mrtav. Vjerni kršćani iz Listre u dubokoj su se tuzi okupili oko Pavla. Bio je izranjen i krvav, ali je odjednom podigao glavu i ustao. Pomogli su mu da se vrati u grad gdje su ga mogli liječiti. Ali Pavao i Barnaba su odlučili napustiti to mjesto. Za neko vrijeme ćemo otići u Derbu, no vratit ćemo se uskoro da vas ohrabrimo i da vam pomognemo. Pavao i Barnaba bili su spremni drugima pokazati Božju ljubav. Njihove riječi i ljubazni postupci pomogli su drugima da upoznaju Isusa. A ti? Pomagati drugima i činiti im dobro jedan je od načina na koji ljudima oko sebe možeš pokazati Isusovu ljubav. Kako ovog tjedna možeš svojim postupcima nekome reći: Isus te voli?